Stigli smo ljudi u Land of Legends. Idemo na to. Preljepo, vidite li ovo? Vidite u krugu ovom unutra. Welcome to the Land of Legends. Dobro jutro, mali Isače. Evo nas, stigli smo ljudi u Land of Legends. Ja odlučio da će vam ovaj vlog iz Land of Legends biti ekskluziva, s obzirom da ćemo ovdje danas provesti cijeli dan i bit će nam zaista prelijepo. Weekly vlog očekujte svakako u petak, ali evo ovo malo prije vremeno zato što stvarno ne mogu ubaciti 70 minuta materijala, a mislim da ovo zaslužuje svoj zasebni vlog. He's rolling. Pa ja sad vidio, mjere se djeca, moraš nam se i ti izmjerit. Ok, čekaj. Roller coaster and rides. Oj, dobro je za glavu. Za dlaku. Za dlaku, vidi. I to, ali pazi, vidi. Jaba. Imaš za svaki ovaj, koliko mora biti minimum. Vidiš. Isak, nažalost, ne može ni na jedan. A joyful journey. Pošto Isak manji je da znamo šta ne. Unjoyful. Unjoyful. Evo, ušli smo, dobili smo naše narukvice. Land of Legends. Dobili smo ove mape cijelog parka i to je to, ušli smo ljudi. Are you excited? Too excited. A new place, a new home for a while, let me feel alive. Nothing to hold me back, take my time, just enjoy the ride. Ako već ne znate, na ovo putovanje u Antaliju možete otići sa Fibulom, ostavit ću vam dole linkove u opisu i možete bukirati svoje izlete. Mi smo izabrali izlet u Land of Legends jer ja mislim da se ovo stvarno treba vidjeti i ovdje imate stvarno toliko sadržaja da je to nevjerojatno. Tako da čekirajte link u opisu i bukirajte svoj izlet u Antaliju jer je stvarno a must. Šta ima Brzić? Ja imam mrežu protiv komarci. Jao, da, na taj idemo. Vidi, ima i ovaj ko raketa, vidi ono. Vidi ono tamo što se vrti. Idemo na to. Ilda je već bila u avionu jednom, sad može i drugi put, jel' tako? Ja iskusna. Treba pomoći. Jedva čekam. Ilda si tamo što vi svijet. To je to. Ilda, nema odustajanja više. Idemo na delfinarijum. Prvi show u 11:30. Drugi je tek u 2, pa ćemo otići na prvi, valjda da delfini budu odmorni za prvi show. Ovo, okej, super. Ne. Tu je roller coaster, na njega ćemo kasnije. Kad ti skupiš hrabrosti, točno kad ti skupimo hrabrosti po putu. Ja sam to djeca ostala, koliko će djeca? Dovila će pričuva djeta. Edo ga samo poguro. Ajmo. Evo nas na prvoj vožnji, ljudi. I to prva junijona najbolja. Typhoon coaster, nakon ovog ćemo biti mokri. Da, malo. Meni se to ne sviđa jer sve još nisam usliku, ali hajde. Okay, what's this? Aha, čekaj, budemo na glavačke ili? Aha, ujdemo brzo, vidi. Vidi što vaše krilima. Vidi što vaše krilima, umrijeću. Vidi. Kad se moram netra početi? Delfina moram. Ajde, kad ćemo na delfine. Ilda i ja htjeli imati svoj debitanski show u... Najveći se protiže preko cijelog parka, što se vidi izvana. Pa da, sad smo vidjeli delfine, ma neće se prepast. Ako si bila dobra na one, biš dobra i na obaj. Ja isto mislim. I opet bi na kraj došli. Aj mama, bar nešto. E, idemo na ovaj sada. Čekaj da vidim kako će kroz krug. On još spori. Ne samo da ga pridaš, ne samo namjerno se baciš. Ok, imamo rezervne pelene, Isakove, pa ćemo se svakom po jednu. Ljudi, Amer je rekao da idemo na ovo. Ček da vidim prvo šta se dešava. Šta? Ovo te u krug. Sigurno! Evo ga Hypercoaster, ljudi, sad je vrijeme za najveći roller coaster u ovom parku, 130 km/h. Nadam se, jel te strah? Neću, ajde. Hoćeš? Ma smiješ. Koji se mogu iskoristiti dijelove? Svi su mogli iskoristiti. Ne, iskoristili su oni za dijelove, vidiš, ovo su ovih žnja. Da, to su izračeno. Ovi za dilere. Evo nas na Hypercoasteru, ljudi, odosmo. Ljudi, sad ćemo vam staviti ovdje video. 300 lira košta cijeli video sa ove vožnje. Znači, suze su im potekle, morate vidjeti Ildu i Amera. Znači, ne znam ko je smiješni. Ilda koja je sišla sa vožnje, bljeda ko krpa, plavih usta i sto leš. Ja sam samo smijao cijelu vožnju, ona je... Amer, ti ste bili najgore. Ja sam onaj, ono mi kad sam nekli. Ali ima kadar Ilde gdje ovako... Stavit će on tu, zapravo, ne, u mom vlogu ćete imati Amera, a u Ildinom vlogu, čekajte, to izlazi za par dana kasnije, cijelu njenu vožnju da vidite prejako. znate kako kažu, treća sreća, ne znam što da vam kažem. Prejako. Evo kaže Edo, 100% neko gleda i svaki put kad mi dođemo ugasi muziku. A možda trebaš biti miran? Ne mogu biti toga. Obišli smo sve više manje na ovom adrenalinskom dijelu i radili roller coastere. Tako da što se toga tiče, riješeno. Sad idemo na dio s plažom i idemo nešto pojesti. E, ono što sam tražio cijeli dan. Fast and good. A ja mislim da piše fast and food, sad sam se izfuro. Imaju ovdje i dječje hapice ako vam treba, točno i sokiće. Vidite, uzeli smo svašta, imaju i ljubenice, i jagode i svašta. Evo, usred ovoga imate pijesak koji su donijeli iz Egipta i slana voda iz mora. Prelijepo, vidite li ovo? Wow. Presvukli smo se u kupače. I idemo sada na ovaj tobogančić tamo i da se kupamo. Jao, vidi, ovo je cool. Evo ljudi, idemo prvo na ovaj se zove Magic One. I ovako idete u krugu ovom unutra. A onda idemo na Family Floats, to je ovaj drugi koji ovako ide kroz ovo malo unutra, malo vani. Malo nam je počela kiša. To nas nije spriječilo da odemo na sve tobogane i da se još okupamo usput. Ali sad se skrivamo ovdje u ovom prolazu za WC dok ne stane kiša, da se možemo negdje onda ugnjezditi, možda u onom nekom kafiću ili tako nešto, i da se nastavimo kupati s obzirom da ćemo tu biti do 5 i onda opet idemo u onaj shopping mall koji je u sklopu ovog parka. Edo, počela je kiša da stane. A vid? Dan je gotov. Vrijeme je vani preljepo, možete vidjeti plavo nebo, zalazak sunca. Iako smo proživjeli oluju doslovno, bilo nam je zaista prelijepo. Ponavljam, ako želite u Antaliju, definitivno bukirajte to sa Fibulom, zato što ćete dobiti predivne vodiče, vidjet ćete sva predivna mjesta i naravno moći ćete ići u The Land of Legends. Nama je bilo preljepo. Sad idemo vidjeti taj njihov shopping centar, shopping area. Imaju i nekakvu kao nekakav kanal u Veneciji, da vidimo kako i to izgleda, a i da nešto možda kupimo. Da vam samo pokažem, dok je bio pljusak, Ilda, Amer i ja smo se kupali u ovom kanalu. Imali smo zaprežnog konja Amera koji nas je vuku ovim kanalom, a vidi sad koja je idila. Nevjerojatno, predivno. Evo nas u shopping dijelu, stvarno izgleda zanimljivo, preljepo, molim vas pogledajte ovo, wow. I evo ga kraj dana, nalazimo se ovdje kod ovog prelijepog dvorca, kao što možete vidjeti rađen je na tematiku onog Disneyevog dvorca. Ono što je fun fact je da je projektant koji je radio projekt za Disneyland radio i projekt ovog Land of Legends, tako da možete vidjeti i neke sličnosti u njihovim parkovima ako ste prethodno bili. Ja nažalost nisam, tako da vam ne mogu baš reći za neke sličnosti, ali zaista je divan. I to je to ljudi, cijeli dan proveden ovdje, bili smo do zalaska sunca. Da vidite kako izgleda njihov hotel, nevjerojatno. I evo nas u hotelu, klima je na 17 jer se skuhala soba kako nas nije bilo, a prvači su ugasile klimu. Idemo se istuširat, idemo na večeru. Ovdje ću odjaviti ovaj vlog, bilo nam je zaista prelijepo. Stvari koje bi vam preporučio da odete vidjeti u Land of Legends su apsolutno sve. Znači, broj vožnji neograničen, idete koliko hoćete, samo zapamtite da kad se spustite jednom s jedne vožnje ne možete ići u krug, morate izaći pa ponovo, da ne idete preko reda. Ildu i mene je tako vratio čovjek, ali eto, bilo nam je zaista prelijepo. I da, eto, prvi weekly vlog iz Turske izlazi u petak, tako da ako još niste, subscribe-te se na kanal, kliknite zvonce kako ne biste propustili niti jedan novi video. Nabacite like ako vam se svidio ovaj video i to je to. Vidimo se u idućem. Pusa, čao!